Gledajte emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Zanimljiva stvar u vezi milosti je ta da Biblija u Jakovu 4.6 u proširenoj Bibliji govori o nadilaženju zlih namjera i kaže: Bog će nam dati milost, milost i više milosti da u potpunosti nadvladamo tu zlu namjeru kao i druge. Zle namjere o kojima govori upućuju na to da ne stavljamo Boga na prvo mjesto u svome životu, da smo prijatelji svijetu, vjerni smo svijetu, a nevjerni Bogu. Tako što ne provodimo vrijeme s Bogom, ne činimo Boga dovoljno bitnim u svome životu. Rekao je da je Bog ljubomoran Bog, a vi ste prijatelji svijetu, onda vas to čini neprijateljima Boga. Morate se odlučiti koju ćete stranu zauzeti. Zatim reče: ali Bog će nam dati milost, milost i više milosti, da u potpunosti navladamo tu zlu namjeru kao i druge. U redu, recimo ja imam neki problem i svakako mi je potrebna Božja pomoć. Sve što trebam učiniti je približiti mu se. Ali ja kažem, imam veliki problem, nije mi potrebno samo malo milosti, treba mi milosti, milosti i još milosti. Vidite, nema recesije u nebu. Koliko god vam je potrebno milosti, toliko će vam biti dano. Možete dobiti milost, možete dobiti još malo milosti ili možete dobiti još više milosti. Vidite, zato Bog je dao Izraelcima manu ovisno o tome koliko je kojoj obitelji bilo potrebno. I Biblija kaže da su neki primili više, a neki manje, ovisno o tome koliko je tamo bilo ljudi i koliko im je bilo potrebno. Možete imati veći problem od bilo koga drugog koga poznate i to ne mora nimalo mijenjati stvar, jer je Bog onaj koji uspostavlja ravnotežu. Ako netko nema veliki problem, dobit će malo milosti. Ako vi imate ogroman problem, dobit ćete hrpu milosti. Tako da ono što vi radite neće biti za vas teže od onoga što oni rade. Iako je vaš problem puno veći nego njihov, jer ste dobili puno više milosti nego oni. Pogodite što to znači. Morate se prestati sažaljevati. O, preduhitrila sam samu sebe, to je poslije u poruci. Jeste li se isključili? Sad. Postoje ljudi koji se ipak uključe na Božju moć. Oni to nauče. To vam je kao da. Milošću kroz vjeru. Ako želim ostati, ako želim da iz moga života izvire svjetlost, ako želim da iz moga života izvire moć, moram ostati uključena. Svačate proces. Čini se da radi u vašemu životu, no onda se nešto dogodi. Pregori vam osigurač. Postoje mnoge stvari kojima bih vas večeras mogla poučiti o tome kako vam mogu pregorjeti osigurači u vašem životu, no ja ću se usredotočiti na tri najvažnija. Već sam jedan spomenula. Neopraštanje, nerješeni bijes, duh bezdušnosti. Te će stvari uzrokovati da vam pregori duhovni osigurač. Drugim riječima, možda prolazite kroz mnoge promjene, mislite kako sve radite ispravno, no ako imate ovo smeće u svom životu, to vas duhovno spriječava i odgodit će dolazak vašeg odgovora. Upamtite, molili ste se. Bog vam kaže da ćete to dobiti. Postoji obećanje, dobit ćete to. Svi recite, dobit ću to. Ali upamtite, on nam ne kaže kada ćemo to dobiti. Tako da se sada nalazimo u periodu čekanja. Koliko je vas sada u periodu čekanja? Nalazite se negdje u periodu čekanja. Znate što, svi se nalazimo u periodu čekanja na nešto, svatko od nas. Ako nije jedno, onda je drugo. I ne samo to, pogodite što, bit ćete dogod ste živi. Jer kad dobijete što god to bilo, na što sada čekate, postoji nešto drugo na što ćete čekati. Molit ćete za to. Bog će vam to obećati i tada ćete opet morati čekati. I u tim periodima čekanja moramo biti oprezni da nam ne pregore osigurači. Sad, jedna od stvari koja uzrokuje da nam pregore osigurači je kratki strujni krug. Odreći se Božje snage u svome životu znači žaliti se.
Jer kad biste uistinu razumjeli prirodu milosti, shvatili biste da milost uvijek potiče zahvalnost. Mislim, koliko bismo trebali biti zahvalni? Ne postoji niti jedna osoba koja je nanovo rođena, koja bi se trebala žaliti zbog ičega, jer ste netko tko ne ide u pakao. Mislim, Bog čini toliko toga za nas da je gotovo nevjerojatno smiješno kako uvijek nađemo nešto na što se žalimo i vjerujem kako je žaljenje grijeh. Ne vjerujem da je to ups. Ne vjerujem da je to samo naša mala slabost ili samo da su ljudi takvi. Ali vjerujem da je to grijeh i vjerujem kako trebamo dobiti strahopoštovanje spram žaljenja. Jer vjerujem da to skraćuje strujni krug Božje moći. Koliko vas razumije što pod ovim mislim? To skraćuje strujni krug Božje moći kad počnemo pronalaziti jednu ili dvije stvari koje nam se ne sviđaju u našem životu. Ili tri, ili četiri, ili pet, ili deset, ili koliko god više mislite da ima. Bez obzira na to koliko mislite da vam se stvari ne sviđa, kada biste počeli brojati blagoslove, otkrili biste da ih imate puno više nego loših na koje mislite. Amen. Ljudi dolaze na sastanak kao što je ovaj i mi dobijemo pisma u kojima se ljudi žale na rasvjetu. Pa želite li me vidjeti na TV-u? Onda moramo imati rasvjetu. Ne bi baš bilo dobro kada biste uključili program i vidjeli me gdje sjedim u mraku. Ljudi dolaze i oni, znate, mislim, ovo se ne odnosi na sve, već na neke ljude i to je toliko zamorno. Znate, to vam je kao, daj hladi. Piši mi i reci mi što ti se svidjelo. Glazba je bila preglasna. Pa mladima se svidjelo to što je glazba glasna i... Znate, ovome se radi. Ljudima kojima se ne sviđa glasnoća, spašeni su već 40 godina, a oni i onako ništa ne rade, tako da smo odlučili posegnuti za mladima. Čovječe, ne sviđa mi se sva ta divlja, luda glazba. Volio bih kada bi se držali dobrih starih himni. Pa, znate, vani postoji nova generacija. I oni trebaju doći u crkvu, a mi ih ne možemo pretvoriti u nas. Mi ih moramo dovesti. Njima se sviđaju stvari koje se nama ne sviđaju. Amen. Kaže vam, meni se ne sviđa stroj za pravljenje dima. Nikada se nisam mentalno povezala sa strojem za pravljenje dima. No kažu mi da nam je potreban zbog atmosfere. Ja si mislim, mene ne stvara atmosferu, samo mi onemogućava da išta vidim. No vidite, mladima se to sviđa. Ne znam zašto, ali mi smo to nabavili zbog vas. To nije za mene. Nabavili smo to zbog vas. I znate, kada bismo prestali na trenutak misliti na sebe i počeli misliti o tome što drugi ljudi trebaju, otkrili bismo da možda trebamo učiniti nekoliko neugodnih stvari za dobrobit drugih ljudi. Imala sam potrebu da to kažem. No znate, ne radi se o svima, već o ljudima kojima su pregorjeli osigurači. Njima su sigurno pregorjeli osigurači. Nemojte se početi žaliti. Nemojte primiti Božju milost pa se žaliti. Ja primam Božju milost kako bih bila u ovoj službi. Koliko bi bilo nerazborito kada bih se žalila na to. I ponekad jesam i Bog me zato ukorio. Uhvatila sam sebe gdje se žalim jer su me svugdje gdje sam išla ljudi prepoznavali. Odišla sam u trgovački centar i bila sam 25 puta zaustavljena. Bila sam iscrpljena. Jednoš sam se na to žalila i Bog mi je rekao, ako ne želiš da te itko zna, mogu se ja za to pobrinuti. O, žao mi je Bože, žao mi je, oprosti, oprosti, oprosti. Primila sam milost kako bih nešto radila, zatim sam se uhvatila kako se na to žalim. Preklinjala sam Boga da putujem okolo svijeta i propovjedam evanđelje. Potom sam se uhvatila kako se žalim jer sam cijelo vrijeme bila u hotelima.
O da, puno puta. Ono za što Boga pitamo, to je ono na što se na kraju žalimo. O, ljudi misle kako su umrli i otišli u raj kad se zaposle u službi Joyce Meyer. Mislim, svi se naježe od uzbuđenja i tome slično. Potom shvate da me vjerojatno nikada neće vidjeti, jer sam stalno na putu. A onda shvate kako moraju raditi kao i svi ostali i moraju puno raditi i da su naši standardi visoki i da zahtijevamo izvrsnost. Potom uskoro sam posao za koji su mislili kako je Bog učinio nevjerojatno čudo kada su ga dobili, ako ne razumiju o čemu govorim, onda se mogu početi žaliti na to. Neki su od vas izgubili posao tijekom financijske krize na koju ste se žalili i sada želite da se to nije dogodilo. Taj čovjek dušo na kojega se stalno žališ, postoji ovdje neka usamljena žena koja bi ti ga uzela iz naručja. Hajde sada, previše se zabavljamo da bismo bili u crkvi. Isuse! Otvorimo Filipljane 2.14. Trebamo imati stav zahvalnosti. Koliko vas može podnijeti kada je sve moguće što radite kako biste privrijedili za svoju djecu, a sve što oni radi je da nađu nešto na što se žale? Pa, Bog se isto tako osjeća. Mislim da je veliki izazov proći kroz jedan dan bez žaljenja. Pogledajmo u Filipljane 2.14. Činite sve bez mrmljanja, oklijevanja, jadikovanja protiv Boga, ispitivanja i sumnjanja među sobom. Vi kažete, pa ne žalim se na Boga, samo se žalim na svoj život. Pa zar niste vi oni koji su rekli, Bože, vjerujem da si ti u kontroli. Neka bude volja tvoja, Bože. Moje vrijeme je u tvojim rukama, vjerujem u tebe. No to mi se nikako ne sviđa. Činite sve stvari, perite svoje suđe bez gunđanja, idite u kupovinu namirnica bez gunđanja, čistite kuću bez gunđanja, promijenite ulje u svom autu bez gunđanja, pokosite svoju travu bez gunđanja, vozite se u prometu bez gunđanja, platite svoje račune bez gunđanja. Isuse! Odite s parkirališta večeras bez gunđanja. Vidite, ako sjedite ovdje večeras, ja vas učim o tome kako se uključiti u Božju moć, a vi se osjećate skroz moćno. Slava Gospodinu, mogu učiniti što god trebam učiniti, živjet ću s pouzdanjem. A potom izađete van i naljutite se na nekoga pokušavajući izaći prije njega i sad imate duh bezdušnosti, imate pomalo neopraštanje i sad se na sve žalite. Vi će vam bolje da premotate film i vratite se na službu i sve ponovno oslušate. Niste prvi put shvatili. Nisam ovdje kako bih vas zabavila. Želim da se naši životi promijene. Amen. Pavao je uvijek bio zahvalan za milost Božju u svome životu. Milost je predivna stvar. Filipljanima 4.6 kaže, ne brinite se tjeskobno ni za što, već u svemu iznesite svoje potrebe Bogu, prošnjom i molitvom, sve u zahvalnosti. Zahvalnost zaljeva sjeme koje ste posijali u zemlju za buduću žetvu. Ako nismo zahvalni za ono što imamo sada, zašto bi nam Bog dao išta drugo na što ćemo se žaliti? Znate li kako povećati svoju moć? Budite zahvalni. U Danielu 6 kaže da je Daniel 3 puta dnevno kleknuo na svoje koljena i dao hvalu Bogu. 3 puta dnevno. Ujutro, poslije podne i navečer. On bi kleknuo. Prestao bi raditi što je radio. Kleknuo bi i dao hvalu Bogu. Možda biste si trebali namjestiti sat. Namjestite si sat na mobitelu i kad se oglasi, prestanite raditi ono što radite. Kleknite i dajte hvalu Bogu. Možda će to postati nešto poput protulijeka za žaljenje. To će nas podsjetiti koliko je Bog dobar prema nama.
Uđite kroz njegova vrata s hvalama, uđite u njegov dvor sa slavljenjem. Budite zahvalni i recite to. Druga stvar zbog koje vjernicima pregore osigurači je samo sažalijevanje. Neki ljudi prime Božju milost, snagu koja im pomaže, no nastave sami sebe žaliti. Jadan ja, jadan ja, jadan ja. Potratila sam puno godina žaleći samu sebe i Bog mi je konačno rekao, možeš biti jadna ili možeš biti snažna, ali ne možeš oboje istovremeno. Tako da vam kažem večeras, ako želite da snaga Božja djeluje u vašem životu, onda prije nego što odete večeras, morate se dogovoriti s Bogom da ste spremni odreći se samo sažaljevanja. Pa Joyce, ne zna što mi se dogodilo u životu. Vi ne znate što se dogodilo u mojem i ne znate što se u njemu upravo sada događa. Mislite li da svaki put kada dođem ovdje i smiješim vam se da je sve u mom životu ružičasto? Ne mislite li da nas đavao ne izaziva i ne pokušava ogorčiti? Naravno da pokušava. Ja moram primjenjivati iste stvari o svome životu koji vama govorim da ih primjenite u svome. Moram ostati zahvalna, moram ostati priključena. Vjerujem Božoj milosti. Naučila sam da ne mogu biti jadna i snažna. Vi nemate, vi niste, vama nije teže nego drugima. Ovdje je u prostoru večeras netko tko ima veći problem nego što je vaš. Netko tko je više povrijeđen od vas. Netko koga su zlostavljali više nego vas. O da. Svi imaju neke stvari na svome putu. Ali vi možete imati snagu Božju koja će vam pomoći da prevladate svoju situaciju, no ne možete to imati i biti jadni. Samo sažaljevanje je idolopoklonstvo. Vi kažete, pa, ne klanjam se idolu. Pa okrećete se sebi kada ste puni samo sažaljevanja i sve se počne vrtjeti oko vas. Što sa mnom? Što sa mnom? Ne možete vidjeti ništa od Božjih blagoslova. Samo ono što ne valja u vašem životu. Morate biti jako, jako oprezni što se tiče tih stvari, jer nas zapravo đavao sve želi odvući u to. Mnogo sam godina žalila samu sebe jer me otac seksualno zlostavljao. Gledate večera ženu koju je u njenom djetinjstvu između 13. i 18. godine skoro 200 puta silovao njezin vlastiti otac. Nemojte mi reći da ne možete prijeći preko svoje prošlosti. Dakle, ako je tko u Kristu, on je novi stvor. Staro je nestalo, novo je evo nastalo. Morala sam dati svoje sažaljenje i Bog mi je rekao da ću ti snagu. Želite li snagu ili želite sažaljenje? Obnovite svoj um. Prestanite misliti pokvareno. Počnite misliti o tome što vam se u životu može dogoditi, ne što vam se već dogodilo. Ako biste trebali gledati unazad, imali biste oči na potiljku glave, a to nemate. Prema tome, pogodite što to znači. Prema naprijed. Amen. Imamo dva uha i jedna usta. To znači da bismo trebali slušati više nego što pričamo. Kako se dobro zabavljamo. Koliko vas se slaže sa mnom da možemo skratiti strujni krug Božje snage time što se okrećemo sebi, tako što smo puni samosažaljenja. I još jedna stvar koju ću spomenuti je drugi način na koji možemo skratiti strujni krug Božje snage, to je da pokušamo ukrasti Božju slavu uzimajući zasluge za ono što Bog čini. Učite o milosti, učite kako ostati priključen na Božju snagu, sve je rasvjetljeno, predivno je, velike se stvari događaju u vašem životu, Bog vas upotrebljava, On vas blagoslivlja, blagoslivlja vas financijski, dobili ste promaknuće na poslu, sad odjednom vi počinjete uzimati zasluge za to. Tako će vam samo pregorjeti osigurač. Okrenite Daniela 4. Morate biti sigurni da dajete Bogu svu zaslugu. Tek se treba vidjeti što Bog može učiniti kroz nekog čovjeka ili ženu što bi mu dalo svu slavu. Mi to još uvijek nismo vidjeli. Žalosno je za reći, previše ljudi Bog počne upotrebljavati na moćan način i što im se onda dogodi? Oni počnu misliti da oni rade te stvari. Počnu misliti kako se mogu odnositi prema ljudima kako god im se prohtije. Počnu misliti da mogu raditi što god žele i onda im pregori osigurač. Daniel 3:31-32. Nabukodonozor, kralj, svim plemenima, narodima, jezicima po svoj zemlji, obilovali mirom. Svidjelo mi se obznaniti vam znakove i čudesa što ih meni učini Bog Svevišnji.
Primijetite kako Bog dobiva zaslugu. Znakovi njegovi kako su veliki. Čudesa njegova kako silna. Kraljevstvo njegovo, kraljevstvo vječno. Vlast njegova za sva pokoljenja. Ja, Nabukodonozor, življah mirno u svojoj kući i sretno u svojoj palači. Volim to. Sve dok je govorio, pogledajte Boga, On to čini. Dobre stvari koje vidite da mi se događaju u životu, to je Bog, to su njegova čudesa, to je njegov znak, to su njegova čuda. Stavite svoj pogled na Boga. I sve dok je bio takav, bio je u miru i nastavio je napredovati. Ne znam što se dogodilo, ali 30 stihova kasnije, još uvijek isto poglavlje njegovog života, samo 30 stihova. Ne znam što su predstavljali tih 30 stihova, ni sigurno ne tako dugo. I 26. stih kaže, 12 mjeseci kasnije, šetajući babilonskim kraljevskim dvorom, kralj govoraše, nije li to taj veliki Babilon što ga ja sagradi? Glupan. Da mi bude kraljevskom prijestolnicom, snagom svoje moći na slavu svoga veličanstva. Još bijahu te riječi u ustima njegovim, kad s neba dođe glas. Tebi se objavljuje kralju Nabukodonozore, kraljevstvo ti se oduzelo. Pregorio mu je osigurač. Potpuno. U dijelima 3, prvih 13 stihova, vidimo da su Petar i Ivan sjedili ispred vrata. Prišao im je hrom čovjek, te ih pitao za novac. On im odgovoriše, ja nemam ni srebra ni zlata, ali što imam to ti dajem. U ime Isusa Krista Nazarečanina, ustani i hodaj. I čovjek je odmah bio iscijeljen. I ljudi su ih počeli slaviti, počeli su im davati zasluge. I želim vam pročitati što su im odgovorili na to. To je u dijelima 3.12. Kad to vidje Petar, progovori narodu. Zašto ste uprli pogled u nas kao da smo mi svojom snagom ili pobožnosti učinili da ovaj može hodati? Bog Abrahamov, Izakov i Jakovljev, Bog otaca naših, proslavi svoga slugu Isusa, kojega ste vi predali i kojega ste se odrekli pred Pilatom kad ovaj bijaše odlučio da ga oslobodi. Moramo imati na umu da ne možemo ukrasti Bogu njegovu slavu. Sad, Biblija kaže u 1. Korinčanima da Bog namjerno odabire slabe i lude stvari svijeta, stvari koje svijet odbacuje i koje nemaju vrijednost, i on ih upotrebljava u svojoj kutiji zalat kako bi s njima radio u svijetu. On odabire ljude poput mene i ljude poput tebe. Bog odabire puno ljudi koji nemaju pojma što uopće rade. On odabire ljude koji nemaju dostatno obrazovanje, nemaju novca, nemaju nikoga tko će im pomoći i kaže, idite i ja ću biti s vama. Primijetite kako je riječ idite prva. Idite i ja ću biti s vama. Rekao je Abrahamu, ostavi svu udobnost, idi u mjesto koje ću ti pokazati. Sigurna sam da je Abraham rekao, pokaži mi pa ću otići. Bog je rekao, idi i ja ću ti pokazati. Volim što Biblija kaže o Abrahamu u Hebrejima 11. Otišao je i nije se zamarao time kamo bi trebao otići. Iskoraknuo je u vjeri i rekao, vjerujem da mogu vjerovati Bogu. On odabire slabe i lude stvari svijeta da posrami mudre i razlog zašto to čini je taj da nijedan smrtni čovjek ne može ni pomisliti da uzme Božje zasluge za sebe. Unatoč tome, zaboravimo odakle smo došli i zaboravimo velike i moćne stvari koje je Bog učinio u našem životu. Kao što je Dave danas govorio o Americi. Amerika je zaboravila odakle je došla. Velike i moćne stvari koje je Bog učinio, čudesa koje je Bog prebrzo učinio u kratkom vremenskom periodu kako bi ovaj narod postao najveća nacija na licu zemlje.
Zašto je ljudima toliko teško vidjeti kako stvari idu nizbrdo u ovome narodu iz samo jednog razloga? Zato što se ljudi okreću od Boga. Pokušavaju se riješiti Boga, izbaciti Boga iz svega, izbaciti Boga iz škola, izbrisati stihove sa zidova vladinih zgrada. Ne objavljujte ništa što podsjeća na Božić. Znate, ne smijete ovo, ne smijete ono, bilo što ima veze s Bogom, pokušavaju vam reći da to sada ne smijete činiti. Ne smijemo se pomiriti s takvim besmislicama, jer ako čvrsto budemo branili svoje stajalište, Bog će se pobrinuti za nas. Amen. Zašto je toliko teško shvatiti da kad su izbacili molitvu iz škole i skinuli 10 zapovjedi sa zidova škole, sve je u školi od tada otišlo skroz nizbrdo? Zašto je potreban odbor takozvanih stručnjaka koji će pokušati to riješiti? Pa oni kažu, znate, trebali bismo te stvari i religiju držati odvojenima. Ništa ne radi ako to odvojite od Boga. Ne postoji ništa što odvojeno od Boga dobro radi. Ne postoji ništa što odvojeno od Boga dobro radi.